Cene domaćih, kako se kaže, jaja iz slobodnog uzgoja za mjesec august 2026. godine, ovako u, da kažemo, seoskom domaćinstvu, jeste neki 25 dinara po komadu. Uvijek je predlog, jel tako, ako imate nekog provernog, i uvijek je predlog da nađete nekog provernog, da kupite domaća jaja, jer su bolja, zdravija, kvalitetnija nego kupovna. Njihova cena je, ponavljam, 25 dinara po komadu. Sad, naravno, to ponovno zavisi od mesta, količine, ali pijace gdje kupujete jaja. Naravno, kad se kupuje i veća količina, onda može malo ići i jeftinije. Ali ovako, kada je do nekih 10 komada, u tom slučaju cena je 25 dinara po komadu, prosječna cena za mjesec august 2026. godine.